Duše žrtve. Marija Valtorta. 36. Duše žrtve izvori su Božjeg blaga. 11.12.1943. O stvaranju zemlje. Kad je stvoritelj stvorio zemlju, izvukao ju je iz ništa, skupljajući plinove iz etera već stvorenog i postalog nebeskim svodom, u jednu masu koja se vrteći se stvrdnula poput meteorske lavine usova, koja je sve više rasla oko prvotne jezgre. Pa i vaše nijekanje nazivam nijekanjem znanost koja hoće dati tumačenje niječući Boga, pripušta centripetalnu silu koja dopušta jednom tijelu da se vrti, a da ne izgubi dio sebe, nego da pače privlači sve dijelove k svojem središtu. Imate strojeve, pa bili i ogromni, koji na mikroskopski način ponavljaju centripetalnu silu koju je Bog stvorio da bi stvorio svjetove i da ih drži, te obavezno kruže oko sunca, fiksnog stožera, a da se ne strmoglave izvan nebeskih puteva za njih određenih i tako da ne naruše stvoriteljski rad i izazovu kataklizme neprocjenjivog uništenja. Zemlja, oblikujući se tako u svom letu magličnog projektila, koji se ukručivao prolazeći nebeskim prostorom, trebao je i na silu ugrabiti od njega isparavanja, emanacije, koji su proizlazili iz drugih izvora, koji i koja su ostali zatvoreni u njoj pod oblikom vulkanskih tvari, sumpora, raznih voda i minerala, koji se pojavljuju na površini svjedočeći svoje postojanje i misterije, koje sa svom svojom znanošću ne uspijevate ispravno protumačiti. Misterije zemlje, planete koju je Bog, Otac moj, iz ništa stvorio. Kolike dobre sile još ne poznajete vi koji ste učitelji u otkrivanju i upotrebljavanju zlih snaga. Ove vi od zloga ištete. I on vas u njima poučava da vas izmuči i da budete mučitelji vama sličnih u njegovo ime i za njegovu službu. Ali dobre snage ne ištete u dobroga koji bi vas očinski o njima poučio kako je poučio prve ljude koji su isto bili grešni i od njega osuđeni. Sredstva i na načine kako ih upotrebljavati za njihova zemaljskog postojanja. Imate tu blagotvornih izvora i spasonosnih tečnosti, sokova, za koje još ne znate, a koje bi vam bilo tako korisno upoznati. I ne samo to, i takvih koje poznajete, ali koje ne želite upotrebljavati, jer više volite druge, prave droge pakla, koje vam upropašćuju i dušu i tijelo. Zar možda zato prestaju postojati oni izvori u čijim kapljicama su rastopljene soli ugrabljene mineralima zatvorenim u utrobi vaše planete koji se pojavljuju iz naslaga i po žilama zemlje sve do površine, smrznute ili uzavrele, bez ukusa, bez bojne, bez mirisa ili tečne, obojene, s mirisom osjetljivim vašim osjetilima? Ne. Oni se nastavljaju stvarati kao krv u vašem tijelu, unutrini zemlje, po procesu asimilacije i neprestane transformacije, kako se to zbiva s hranom u vašem želucu, koja postaje krv i hrani tkivo i moždinu, organe i ćelije, koji zatim proizvode krv. Oni nastavljaju kapati kao znoj koji nastavlja šikljati kroz tkivo. Oni se pokoravaju. Kad se to ne bi više događalo, zbivale bi se zemaljske eksplozije i zemlja bi poput parnog kotla bez otvora eksplodirala i usmrtila vas. Mario, ja hoću da ti budeš kao jedan od tih izvora. Ja te hranim s procesom asimilacije u mene, što je moja dobrota htjela. Ali ti, ne uznemirujući se da li k tebi dolaze ili ne dolaze bolesni duhom, da od tebe piju ono što od tebe kaplje, a što je moja riječ, trebaš nastaviti svoju misiju izvora koji se puni i koji dopušta da iz njega crpu. Ili ako iz njega ne crpu oni kojima je posebno ponuđeno,
i koji bi je najviše trebali, jer je ne smatraju spasonosnom i svetom, ili se prelijeva i njim se koriste oni koji s njim slučajno dođu u dodir. Ja ću u tebi uvijek hraniti izvor moje riječi. Dovoljno je da mi daješ ljubav, poniznost, volju, duh žrtve. Ali ako imaš ljubav, imaš već sve jer ona rađa svaku krepost. Tko ljubi, ponizan je prema ljubljenome u kojem vidi svako savršenstvo. Tko ljubi, pun je dobre volje da zadovolji ljubljenoga. Tko ljubi, ne osjeća odbojnost prema žrtvi, ako ta žrtva može biti od koristi ljubljenome. To je tako kad je riječ o ljudskim ljubavima, a to se ustostručuje kad se radi o nadnaravnoj ljubavi. I ti koja već znaš za plod poniznosti i žrtve, dva moćna magneta koji me privlače sa svim mojim nadnaravnim darovima, povećaj do poništenja i do ludila poniznosti žrtvu. Neka žive žrtve koje luduju od božanske ljubavi, zarobljeni od nje, pobjeditelji svijeta kojeg stavljaju pod svoje noge i osvajatelji Boga, Krista, vrhovne žrtve. Bilježnice 1943. Strana 653. do 655. 37. Duša žrtva uvijek je žrtva ljubavi. 12.12.1943. govori Isus. Duša, pa i ona koja najviše želi da bude sva Božja, podvrgnuta je rastresenosti od nužnosti življenja. Nije potrebno biti njihovim robom da se bude rastresen od njih. Ali da ste već toliko duhovni, da ste više duša nego tijelo, dok tijelo obavija vašu dušu, kao što ljuska zatvara plod, podvrgnuti ste zahtjevima tijela. Svedeni na minimum kakve sam ja prihvatio, oni nisu grijeh, nego dužnost i razboritost. Ja nisam propovijedao uništenje tijela zbog tijela, s bolesnom okrutnošću nad njim, sličnom onom stanovitih asketizama koji su u praksi kod raznih religija u svijetu. Ja sam, i to sam vam pokazao primjerom, poučavao da se ne treba imati tjeskobnu brigu za tijelo koje umire, nego za besmrtnu dušu. Poučavao sam vas da se ne treba bojati onoga koji može ubiti vaše tijelo, nego onoga koji ubija vaš duh. Poučavao sam vas da ako je dano birati između uščuvanja tijela i uščuvanja duše, da treba odabrati ono što čuva dušu. Ali nisam vas učio da jedino mučite tijelo zbog pogrešnog vjerskog tumačenja, a još manje zbog hipokritske vjere. Uistinu vam kažem da ako i postite s ustima, a zatim ne postite srcem prestajući škoditi dijelima, riječima, pa i mislima svome bližnjemu, da mi je zazoran vaš post i tu je smrt duše, jer prakse bez ljubavi nisu drugo do slaganje kamenja za kamenovanje vaše vječne budućnosti. Kako vam kažem, ne ubijajte tjelesnim dijelima vašu dušu. Tako vam kažem, ne ubijajte s ponašanjem, ne svetim, nego jednostavno pretjeranim vaše tijelo. Budite sveti u duhu, u misli, u osjećaju, u dijelima, u tijelu. Kako postići dakle da vas život ne odvede na stramputicu i da duša kao vaša kraljica drži podložnim tijelo pod vlašću u kojoj ne bi bilo nepravde? S ljubavlju. Ona je pravi učitelj i poput dirigenta upravlja svim vašim činima koji se slični raznim instrumentima orkestra slijevaju u jedan jedinstveni zvuk pun harmonije, koji može biti jedna lagana melodiozna fraza, jedan potpuni odlomak ili čak jedna velebna simfonija prema vašem stupnju ljubavi.
Divovi ljubavi postižu puni i impozantni zbor preuzvišene simfonije, kojoj se pridružuju anđeli i sveti koji se ne vide različitima od njihovih divova ljubavi, koji žive još na zemlji, ali sa serafskom dušom. Ljubitelji znaju već pjevati svoju melodiju nad kojom se prigiblju u slušanju, spremni da vam se pridruže, anđeli i sveti, kad shvaćaju da vjerni žar postiže porast tog žara u ljubitelju i čini ga od ljubitelja divom ljubavi. Oni koji hoće ljubiti znaće samo opetovati jednu melodičnu frazu, poput cvrkuta vrapca na suncu koji kasni da ga obujmi svojim zlatnim zrakama, jer ne zna letjeti visoko, kao ševa u svečanosti zore. Uznoseći u susret suncu tijelo, čija čežnja poništava težinu iznad vlastitih sposobnosti leta i vlastiti pjev iznad vlastitih mogućnosti izdržljivosti, dok ne padne uništena od želje kad dostignuvši željeno dobro umiru u klicanju, što su se združili sa zlatnom zrakom. Ali i taj bojažljivi kratki cvrkut, jer je vjeran, jer je sve što to stvorenje može dati, je blagoslovljen od Boga i čuva od iskvarenosti dijela tog bića. Koji su to divovi ljubavi? To su duše žrtve. Vi razlikujete ove u duše pravde, u duše ispaštanja, u duše ljubavi. Ali ne razlikujte. Žrtva je uvijek žrtva ljubavi. Tko ispašta? Zašto ispašta? Iz ljubavi prema braći za koje plaća dio ispaštanja koji na njih spada. Ljubav prema bližnjemu dotjerana do heroizma. Tko je žrtva pravde? Kome se prinosi? Uvrijeđenom Bogu da mu prinese utjehu za uvredu. Ljubav prema Bogu dotjerana do heroizma. Ljubav je vječni žrtvovatelj. Ono što je žrtvovao Bog postao tijelom i ono što žrtvuje tijelo vaše duše i duša, čineći je sličnom Kristu otkupitelju. Duša žrtva je sigurna, kao da bi bila već zatvorena u mojem vječnom kraljevstvu, da je spašena. Jer je svaki njezin kucaj, kret, riječ, osjećaj, djelo posvećeno po ljubavi koja je svu čuva od ljudskih iskvarenja. Duša žrtva moli i kad ne moli. Njezin život je molitva. Duša žrtva ponire ume i iz središta moga srca koje je zove sestro, uzima i dijeli milosti i blagoslove svojoj braći. Nema ograničenja za moje žrtve. Sve što je moje, njihovo je, kad su znale prikazati svoje biće žrtvovatelju vječnom. Duša žrtva je rastegnuta na jednoj žaoki, čiji vršci su bol i ljubav. Bol što ne vidi da je Bog ljubljen, kako im njihov heroizam ljubavi dopušta vidjeti, kako bi trebalo da Bog bude ljubljen. Više od bolesti i nesreća, za njih su mučenja duhovne bijede, koje je poput ruševina jednog mjesta koje je razorio neprijatelj, pokrivaju duše njima sličnih, brišući u njima znak Boži i pokapajući njegovo sveto ime pod hrpom grijeha. Više od boli u sebi, za njih je bol osjećati svoju nesposobnost da dostignu savršenstvo ljubavi, njihov san, jer bi htjeli Bogu dati dar dostojan njegovog savršenstva. I ako sam ja bio pribijen na svome oltaru sa tri čavla, i oni su također, jer moja ljubav, njihova ljubav i njihova bol jesu tri čavla koja ih drže razapetima do smrti, što nije drugo do ispustiti duh na mojim grudima nakon što je sve izvršeno. Moja ljubav, ocean ognja koji se s visine nebesa sručuje na jednu dušu i s neprestanim nadolaženjem žarkih valova je troši,
kao da bi bila mekani vosak obavijen jednim plamenom. Nezasitni oganj koji je zajednički dvojici koji se ljube i Krist hoće progutati svoje stvorenje i učiniti ga dijelom sebe, a stvorenje hoće udahnuti u sebe Boga da ga učini svojim životom. Sve se zaustavlja pred ovom gospodaricom koja prolazi, čineći da se uvaže njezina prava. Postojanje, inteligencija, čuvstva otvaraju se i postaju krila i ona napreduje i ulazi, jer ljubav je kraljica svih stvari. Duh tada preuzima strasti, sklonosti, svoje zaručnice ljubavi i čini ih svojima. Blago nad blagima za dušu je biti iz dana u dan mučena u tu svrhu i gledati s očima duha kako se vraća svjetlost u srca i kako se ona okreću k Bogu, jer ljubavi bez riječi obraća i bez konopca vuče, privlači. Ljubav je snaga koja upravlja svemirom i ljubav je ta što spasava svijet. I ne vođe, ne učenjaci, ne doktori, nego oni koji ljube jesu oni koji znaju naći putove pobjede koji vode k dobru. Trgajući svojom gorućom žestinom sotonske lance koji vas čine robovima zloga koji vas mrzi. I ako bi ljubav vjerujućih postigla čudo boljih vremena koja ste vi sa svojim načinom življenja spriječili, ljubav žrtava koja je najsličnija savršenstvu moje ljubavi je ona koja vas opire navali koju Sotona poduzima da vas uništi u jednom očajničkom prokletstvu i koja otvara vrata oproštenja talećih s vatrom svoga holokausta, žrtve paljenice. Bilježnice 1943. strana 659. do 662.